Dobar vam večer i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama i danas donosimo najvažnije vijesti s vašeg područja. Evo koje. Financijska injekcija iz virovitičkog proračuna za pomoć poslovanju Gradskog društva Crvenog križa. Saniraju se teškoće u redovnom poslovanju nastale zbog sudske odluke i 1,5 milijuna kuna koje su morali isplatiti bivšim zaposlenicama. Kako će prodavači na tržnicama preračunavati cijene svojih proizvoda u eure i hoće li doći do poskupljenja zbog zaokruživanja cijena? Istražujemo na Pleterničkoj tržnici. Predstavljamo župni zbor župe uznesenja Blažene Djevice Marije u Novoj Bukovici, čiji članovi ovih dana izvode adventske pjesme. Na nedavno održanoj sjednici Virovitičkog gradskog vijeća donesena je odluka o dodjeli nešto više od 500 000 kuna Gradskom društvu Crvenog križa Virovitica. Razlog su financijske teškoće koje je uzrokovala pravomoćna presuda po kojoj je Crveni križ u radnopravnom sporu izgubio tužbu bivših zaposlenica koje su otpuštene po prestanku provođenja programa međugeneracijske solidarnosti. Virovitičko gradsko društvo Crvenog križa snosilo je posljedice presude i otpuštenim radnicama isplatilo gotovo 1,5 milijuna kuna, a dio su namirili i iz kredita. Sve je to dovelo do poteškoća u redovnom poslovanju, pa bi financijska injekcija iz gradskog proračuna trebala omogućiti zadržavanje postojećeg standarda pružanja socijalnih usluga. Crveni križ je po ustrojstvu udruga, a sudac, odnosno sutkinja, odnosno sud koji je donosio presudu, je presudio kao da je trgovačko društvo i presudio je u korist sindikata. Ne znam koja udruga ima sindikat, ali eto, tako je presuđeno. Crveni križ je ostvario, ako se ne varam, 30 i nešto milijuna kuna koje su prošli kroz Crveni križ, pa su ostvarili nekakvu dobit koju nisu, nažalost, dali ljudima i povećali plaće, nego su na osnovu ove presude ta sredstva morali preliti u poštivanje presude, za koju još uvijek smatramo da je nepravedna i nepoštena i nije pravično presuđena. I na osnovu toga, na osnovu vlastitih prihoda, banka je najvjerojatnije progledala bonitet, solove, bonove i sve što treba pregledati i dala je Gradskom društvu Crvenog križa kredit koji će oni samostalno otplaćivati, a ova pomoć je isključivo da se usluge koje se trenutno pružaju na područja grada i susjednih općina uz ono što zakonski mi moramo izdvajati, znači tu postoje određeni prihodi što gradovi i općine moraju izdvajati, da se premosti to da ljudi ne ostanu bez plaća, odnosno ako ljudi ostanu bez plaća, građani i ljudi u potrebi, a to ste prvo rekli, će ostati bez njima potrebitih usluga. Prodavači na štandovima i klupama na tržnicama, kiosci, obiteljska poljoprivredna gospodarstva i taksisti nisu obvezni dvojno iskazivati cijene u kunama i eurima koje je za sve ostale u sustavu trgovine obavezno od 5. rujna. No od 1. siječnja to će se promijeniti, euro postaje službena valuta u Hrvatskoj. Kako će mu se prodavači na tržnicama prilagoditi, hoće li zaokruživati cijene i hoće li zbog toga njihovi proizvodi biti skuplji, provjerili smo na Pleterničkoj tržnici. Posljednjih nekoliko mjeseci primjećuje se značajan porast cijena kako namirnica, tako i odjeće, goriva, mogli bismo reći gotovo svega. Stoga smo se zaputili na Pleterničku tržnicu gdje smo razgovarali o porastu cijena, njihovu eventualnom zaokruživanju nakon uvođenja eura i privikavanju na novu valutu. Pleternička tržnica je već 2 godine u radu, vi ste ovdje godinu dana. Nekako možda vaš osvrt, kakve su cijene bile kada ste došli ovdje, a kakve su sada? Pa vidljivo je da su cijene otišle gore, ne baš previše, ali jesu otišle gore kao i svugdje. Prodavači moraju pratiti cijene tržišta i jednostavno je to tako. Upraviteljica dodaje kako smatra da eventualno povećanje cijena koje gotovo svi očekuju u siječnju neće prouzrokovati smanjenje kupovine proizvoda na tržnici. Evo ja sam prva koja jednostavno kad žele kupiti domaći proizvod, kupuje domaći proizvod. Ajmo reći neovisno o cijeni, koja kuna gore ili dolje nije mi previše važna.
a mislim da i kupcima koji žele pravu domaću hranu da isto neće biti. A mislim da kod nas neće biti toliko iznenađenje, ipak ljudi su već su upoznati, već su navikli da nam euro dolazi i evo kažem, ja mislim da neće biti nekih većih smanjenja kupovine. O uvođenju eura i rastu cijena smo razgovarali i s posjetiteljicom tržnice. Mi smo živjeli jako dugo u Njemačkoj i imamo njemačku mirovinu, moj suprug, i moram kazati da kad usporedim sada koliko Hrvati ovdje zarađuju i koliko su cijene, nema skoro razlike u Njemačkoj i u Hrvatskoj. To je stvarno žalosno. Pogotovo sada kad vidim neke stvari su u Njemačkoj jeftinije nego ovdje u Hrvatskoj. Prodavači su se već gotovo i naviknuli na izražavanje cijena u eurima, a s njima smo prokomentirali i rast cijena brojnih proizvoda. Otišlo je sve gore dosta. Evo, mi s jabukom smo prošlu godinu imali 5 kuna, mi ju sad prodajemo po 6 i mislim da nećemo dizati cijenu, da ćemo zadržati to zbog naših kupaca, tu cijenu, bez obzira koliko bude. Jedino sad korekcija će biti sa eurima, kako ćemo tu, vidjet ćemo. Znači, ako je sada gajba, recimo 60 kuna, to je 8 eura, ali tako? Eto, štima i tako onda. Ja već kad kažu 10 kuna, ja kažem to vam je euro i po, znate, oni malo gledaju, ali ne znam, ćemo morati cijene, boje se za okruživanje cijena. Biće nama teško, a vjerojatno i kupcima, pogotovo starijima, a 80% su kupci stariji od 40 godina. Nekakvi će korekcija cijena sigurno biti, a kupovna moć, znate sami. A donekle će ju popraviti povećanje minimalne plaće koje na snagu stupa u siječnju, naravno, ako cijene proizvoda ne dožive drastičan porast. Svečano je u prosincu u svim crkvama jer vrijeme adventa mnogima je najljepše u godini. U župi Uznesenja Blažene Djevice Marije u Novoj Bukovici još svečanijim to razdoblje čini župni zbor jer izvode tradicionalne hrvatske adventske pjesme. Kako zvuče, provjerili smo iz prve ruke. Svečanom izvedbom liturgijske glazbe 30 članova mješovitog župnog zbora župe Uznesenja Blažene Djevice Marije na svoj način obilježio početak adventa ili došašća. Razdoblja u zapadnom kršćanstvu kada se vjernici pripremaju za blagdan Božića. Advent dolazi od latinske riječi adventus, što znači dolazak, a mi zapravo se pripremamo za dolazak našega spasitelja Krista Gospodina. I zapravo u ovom vremenu koje je obilježeno i prelijepim našim pjesmama, popjevkama, je uvijek i ta doza iščekivanja i to radosnog iščekivanja onoga koji je smisao našega života. A onda kroz ovaj advent i svaki drugi, na našim adventskim vijencima palimo 4 svijeće. Prva svijeća predstavlja nadu, druga mir, treća ljubav, četvrta radost. Sve ono što svojim zvonkim glasom i svečanom glazbom predstavljaju članovi župnog zbora iz Nove Bukovice. Djeca, žene i muškarci iz Nove Bukovice i Mikleuša bilježe dugu tradiciju postojanja. Zbor ozbiljno djeluje od kako su sestre Svetoga križa, časne sestre Svetoga križa došle ovdje u Bukovicu 60. godina, onda to zaista postaje ozbiljnije i evo nažalost one su prije 15 godina otišle, onda evo moja malenkost nastavila je intenzivno raditi. Ja, evo, mi se trudimo i moram zaista pohvaliti sve moje pjevače, zaista su redoviti. A dobrom pripremom i još boljom konačnom izvedbom uveličavaju svako misno slavlje i susrete vjernika. Obilježavamo redovito sve naš centralni blagdan, zaštitnicu pjevača Svetu Ceciliju, koju smo evo negdje prije proslavili. I moram reći da zaista imamo veliku i potporu župnika, ali evo i naših župljana. I ja se nadam da nastavljamo evo dalje i da ćemo evo s Božjom pomoći i dalje još ljepše pjevati. Bilježi ovaj zbor i brojna gostovanja, ali vrlo rado ugoste zborove iz drugih župa. Redovite probe na kojima se sastaju, ističe voditelj zbora, imaju višestruko značenje.
Zaista mogu reći da smo mi i cijeli zbor jedna lijepa obitelj i bitno je ono što ja uvijek kažem, osim naravno molitve, pijanja, ali i onog druženja. Jer ti susreti su nam zaista, puno nam znače, nekima je to možda jedini izlazak ovako među ljude. Tako da zaista lijepo se osjećamo, ugodno. Neke od ovdje izvedenih pjesama poput Padaj s neba, Zlatnih krila ili Visom leteć ptice male, hrvatske su adventske pjesme i imaju marijansko obilježje. U tim adventskim pjesmama izražava se radost skorom dolasku Božića i potiče se vjernike da se duhovno pripreme za taj mnogima najljepši blagdan, te se iskazuje štovanje blažene Djevice Marije. A radost je i veća u ovoj župi čija je i sama crkva posvećena Nebeskoj Majici. Cijeli opus adventskih pjesama koji izvodi ovaj zbor pogledajte večeras u našoj emisiji Od dvora do dvora. Na programu je u 20 sati. Ostaje nam još pogledati vremensku prognozu. Sutra će, kažu meteorolozi, biti većinom oblačno. Povremena, uglavnom slaba oborina, najizglednija je u unutrašnjosti, osobito na zapadu. U nizinama će većinom padati kiša, u gorju susnježica i snijeg, mjestimice i uz stvaranje tanjeg snježnog pokrivača. Poneka kap kiše ne može se isključiti niti duž obale. Puhat će slab i umjeren sjeveroistočni vjetar, na Jadranu umjerena i jaka bura, podno Velebita s olujnim udarima. Temperatura u unutrašnjosti većinom će biti od 0 do 5, na Jadranu jutarnja od 4 do 10, a najviša dnevna između 10 i 15 Celzijevih stupnjeva. U unutrašnjosti će se zadržati biometeorološki razmjerno nepovoljno vrijeme, pa se i dalje reumatičari, astmatičari i kronični bolesnici od krvožilnih bolesti upozoravaju na pojačanu zaštitu od hladnoće. Kako je kod mnogih ljudi uz lošije raspoloženje, moguća i slabija koncentracija, svima se preporuča više strpljenja u svim aktivnostima. Na sjevernom Jadranu će biometeorološke prilike biti nešto lošije nego na južnom zbog više naoblake koja će kvariti raspoloženje. No i dalje će na cijelom Jadranu biometeorološki uvjeti biti povoljniji nego u unutrašnjosti, a zaštita od vjetra treba će samo najosjetljivijima. Idućih će dana biti umjereno i pretežno oblačno uz povremenu oborinu, osobito u dane vikenda kada je na Jadranu mjestimice moguća i obilnija kiša te lokalno izraženiji pljuskovi praćeni grmljavinom. Susnježice i snijega bit će u gorju, češće u petak, no u subotu i nedjelju lokalno može biti i oborine koja se smrzava na tlu, a time i poledice. U unutrašnjosti će puhati slab i umjeren vjetar, sjeveroistočni i istočni, u Slavoniji, Baranji i Srijemu u nedjelju i jugoistočni. Na Jadranu će bura u petak oslabjeti i okrenuti na jugo koje će za vikend biti vrlo jako, mjestimice i olujno. Temperatura zraka bit će malo viša u subotu i nedjelju, osobito jutarnja, duž obale i na otocima. Toliko za danas, gotov je dnevnik. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Budite i sutra, u isto vrijeme, na isto mjesto. Vidimo se, do tada, lijep pozdrav.